I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu pričat ćemo o rođenje Herkula. Kada se rodio Herkul, sin kraljice Alkeme, svi su se divili krasnom i snažnom dječaku. Za nevolju bio je prelijep. Njegov otac bio je zapravo Zeus, kralj svih bogova. Hera, Zeusova žena, od početka mu nije bila sklona i dogodi da prema želji ove boginje, dječak koji je prema svim drugim osobinama bio savršen, dobije izuzetno težak karakter i onome tko se suprotstavi ili mu pokuša zaprijetiti. Čak i dvije opasne zmije koje je Hera postavi da ga izazovu, vrlo su ružno završile. Svojim snažnim rukama mali Herkul ih je zdrobio. Kada je odrastao, Herkul napusti kuću svoje majke te se uputi u svijet. Stigavši na jedno raskršće nađe se ispred dviju žena, a izgledalo je kao da upravo njega čekaju. Prva, koja je bila mlada i lijepa, reče mu: ja sam užitak, slijedi me na mome cvjetnom putu, daću ti bogatstvo i sreću. Druga, stara i ružna, reče mu: ja sam vrlina, slijedi me na mome putu prepunom trnja i drača, daću ti vječnu slavu. Idem s tobom, spremno odgovori Herkul i krenu za vrlinom na svoj teški put koji bi trebao jednog dana dovesti da živi na Olimpu u blizini bogova. Na tom putu naiđe na grad Tirinit, pa se predstavi kralju Euristeju. Kralja je preplašila snaga i hrabrost ovog nepoznatog skitnici i odluči da bi ga slatkorječivo zadržao, zadati mu 12 teških junačkih dijela. Bio je uvjeren da će ga ovaj mišićavi putnik, uplašen tim iskušenjima, vrlo brzo napustiti i otići u miru. No ništa nije moglo zaustaviti Herkula, a od 12 zadataka koje je Herkul dobio gledat ćete u nekim od narednih klipova. Do sljedećeg klipa, ćao!